Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu za ovu tiskovnu konferenciju. Naime, kolega Kujundžić i ja smo u nekoliko navrata, što u saborskim istupima, što na tiskovnim konferencijama, govorili o nepravilnostima u radu Hrvatskog teniskog saveza. Nakon svih tih predstavki koje su dolazile i na Odbor za obitelj, mlade i sport kao matično radno tijelo Hrvatskog sabora, koje je jedino zaduženo za sport, i koje smo mi iz odbora slali na sve adrese koje smatramo da su bitne, važne, koje mogu rasvijetliti tu situaciju, dobili smo odgovor od jedne od četiri krovne sportske organizacije, od Hrvatskog olimpijskog odbora. I taj odgovor je potvrdio tvrdnje iz predstavke koja je stigla. Naime, četiri izbornika tenisača mlađih dobnih kategorija su protupravno ostvarila nepripadajuću materijalnu korist, lažirajući dokumente, i to uz pomoć nekoga iz Hrvatskog teniskog saveza. Konkretno, radi se o 1330 eura mjesečno, i to svakom od četiri izbornika. Na godišnjoj razini to iznosi preko 60 tisuća eura novca poreznih obveznika iz državnog proračuna. Kako imamo saznanja da je sve to skupa trajalo duže od godine dana, u principu nekih 5 godina, znači da je državni proračun oštećen za nešto više od 300 tisuća eura. Sukladno pozitivnim zakonskim propisima Republike Hrvatske, nakon što sam sve ove informacije kao predsjednica odbora dobila, o svemu sam izvijestila i državno odvjetništvo, pa očekujem pokretanje izvida s njihove strane. O svemu je naravno izvještena i državna revizija, nadam se da će uskoro obaviti nadzor u Hrvatskom teniskom savezu. A isto tako je u nekoliko navrata sve to dostavljeno i nadležnom Ministarstvu turizma i sporta, u čijoj je nadležnosti i sportska inspekcija. Ovim putem želim se zahvaliti Hrvatskom olimpijskom odboru, koji je promptno reagirao, pomogao uistinu da rasvjetlimo ove nepravilnosti i protupravne, protuzakonite, kriminalne radnje u Hrvatskom teniskom savezu, i koji je također, sukladno novom zakonu o sportu, najavio da će obaviti stručni nadzor u Hrvatskom teniskom savezu. Nažalost, isto ne mogu reći za nadležno ministarstvo, u čijem je sastavu sportska inspekcija, jer od njih nemamo apsolutno nikakav povratni odgovor. Ne bi me čudilo da HDZ-ova ministrica Brnjac čuva leđa svojoj stranačkoj kolegici, a nekad saborskoj zastupnici HDZ-a, a danas predsjednici Hrvatskog teniskog saveza Nikolini Babić. Uistinu je žalosno da dok djeca u Slavoniji treniraju u hladnim dvoranama koje se ne griju, dok u Dalmaciji nemamo ni jednu dvoranu sa brzom podlogom na kojoj bi djeca mogla trenirati, Hrvatski teniski savez razmišlja i radi samo na tome kako priskrbiti određenu materijalnu korist ljudima koji su njima bliski, a koja im ne pripada. Državni prvak u kategoriji do 12 godina trenira u Vinkovcima u dvorani koja se ne grije. Također, državni viceprvak i viceprvakinja u istoj kategoriji treniraju u Osijeku u ledenoj dvorani koja se ne grije. Znači, nasljednici jednog Marina Čilića, nasljednica jedne Done Vekić, trenira poput malih Spartanaca, a predsjednica teniskog saveza, gospođa Babić, na račun poreznih obveznika ljetuje u Meksiku i smišlja načine kako priskrbiti 1330 eura mjesečno njoj bliskim osobama. Sve se to, da bude još tragičnije, odvija pod nadzorom do predsjednika Hrvatskog teniskog saveza, guvernera Hrvatske narodne banke Borisa Vujčića. Ono što očekujem od DORH-a je da čim prije pokrenu izvide u ovom slučaju, jer se radi o značajnim sredstvima, i nažalost Hrvatski teniski savez nije jedini sportski savez u kojem ima nepravilnosti. Ovim putem, kao predsjednica odbora, pozivam
sve koji imaju saznanja o nepravilnostima i u drugim nacionalnim sportskim savezima da ih dostave odboru, jer ćemo mi po svakoj predstavci reagirati, dostaviti je svima i pokrenuti sve nužne radnje kako bi naš sport očistili od korova i od ljudi kojima tamo nije mjesto.